ITU mehanizam omogućuje integriranje sredstava iz različitih europskih fondova i operativnih programa te ulaganje tih sredstava u aktivnosti kojima će se ojačati uloga gradova kao pokretača gospodarskog razvoja. A grad Varaždin bit će nositelj za područje Sjeverne Hrvatske. Sredstva bi bila usmjerena na razvojne projekte, a uz Varaždin uključili bi se i okolne općine, odnosno područje s ukupno 30% dnevnih migracija. Istaknuto je na kolegiju u Varaždinskoj gradskoj vijećnici. Grad Varaždin time postaje i provedbeno tijelo Europske unije. Dakle, nismo samo više jedinica, nego ćemo postati provedbeno tijelo i imat ćemo te oblasti. To je jako važno jer jako puno projekata je moguće preko ITU-a zapravo ostvariti, čak i onih koji nisu trenutno raspisani, dakle možete ih preko ITU-a ostvariti. Ono što je jako važno da ćemo mi time zapravo preuzeti ne u teritorijalno upravnom smislu, ali u razvojnom smislu ulogu županije. Dakle, mi ćemo povući razvoj onoga što županija nije radila. To je gospodarstvo, prometna povezanost, puno tih, rekli bismo, soft, laganih projekata koje pridonose kvaliteti života, civilno društvo koje recimo županija ne sufinancira u onom u iznosu kojem bi trebalo, turizam, mogu sad navesti, obrazovanje, primjerice kulturne inicijative, dakle jako puno tih razvojnih, ali i socijalnih projekata koje nažalost županija nije financirala, mi ćemo sad preko ITU-a zajedno sa općinama i gradovima moći financirati. Nisu svi europski projekti jednako razvojni i vrijedni s obzirom na mogućnost iskorištenja i postotak koji ostvaruju za potpore iz europske blagajne, čulo se na kolegiju. Grad Varaždin ima spremne projekte kojima bi kandidirali za sredstva preko ITU-a. Mi smo spremni sa svojim građevinskim dozvolama i sa drugim potrebnim dokumentima, čekamo samo smjernice. Dakle, ovisno sve o smjernicama koje će biti dane, to su vam projekti dakle, koji se mogu vezati uz promet, uz gospodarstvo, uz obrazovanje, kulturu, turizam. Prema tome mi tu planiramo prijaviti recimo pretvaranje Kina Dom u centar kreativne industrije, prometna povezanost, dakle kupnju recimo električnih buseva koji bi onda vozili između recimo ne znam Varaždina, Jalžabeta, Knegenca, Trnovca, dakle ovu nekakvu prostor aglomeracije Varaždin, turistički projekti povezivanja svih tih jedinica lokalne samouprave grada, jako puno projekata. Grad Varaždin prijavio je i za sredstva iz Fonda oporavka za koje čeka odgovor, a kada je riječ o ITU mehanizmu za kojeg je u tijeku javno savjetovanje, mogao bi se Varaždinu i susjednim općinama pridružiti i grad Čakovec. Na kolegiju se govorilo i o projektima za rekreaciju u gradu. Projekt Zdrav pokret uskoro će se proširiti i to na umirovljenike. Prošli smo ga na način da smo dodali dodatno za treću životnu dob, do sada je bilo to sve zajedničko. A sada smo napravili dvije grupacije, jedna je srednja i mlađa životna dob jedna grupa, a po jednom programu koji će raditi, a druga grupacija je treća životna dob koja će raditi poslije po drugom programu. Naravno uz stručnu kontrolu kineziologa i ova treća životna dob će biti i uz liječničku kontrolu. Početak vježbanja na otvorenom ovisit će o epidemiološkim prilikama, a provodit će se od travnja do rujna na otvorenom u Centru Sloboda, a potom u Graberiju. Bit će i dalje besplatno. Na kolegiju se govorilo i o projektima u vrtićima, kao i o završnim javnim pozivima grada za udruge i ostale neprofitne organizacije, te za područja odgoj i obrazovanje, socijalna skrb i zdravstvo, te kultura i mladi, na koje je pristiglo 107 prijava koje sada prolaze ocjenjivanje.